Alkari na konju u punom galopu oko 3 metra dugačkim kopljem gađaju željeznu alku obješenu na konopu preko trkališta. Cilj je skupiti što više punata pogocima koplja u okruglu alku, čija su polja podijeljena na pogodak u 1, u 2 i u sridu. Tako je bilo i ove godine 305. put po redu. Za nas je uvijek osjećaj veliki kad je alka u pitanju, jer mi smo Sinjani posebni u tom segmentu. A ova godina je posebna zbog toga što se borimo protiv ovog opakog virusa, što znači da smo uvijek spremni. Bili smo spremni 1991. kad smo išli stvarati ovu državu, pa smo je danas spremni protiv virusa i ko zna kojih još virusa, mi smo uvijek tu. Neće tradicija zomriti sigurno, mi to prenosimo sa kolona na kolono na našu djecu, a naša se djeca sigurno prenijeti na njihovu djecu i mislim da će to biti uvijek ovako kako bi trebalo da bude. Da, tradicija Sinjske alke neće nestati, dokaz je i ovogodišnja organizacija koja nije bila laka. Mislim da je do sada prošlo sve u najboljem redu što se tiče same epidemiološke situacije na trkalištu, što se tiče gađanja alkara i što se tiče tradicije. Dakle, najbitnije stvari za kojima smo mi težili za ovogodišnje alkarske svečanosti, dakle da ne budemo nikakav izvor zaraze, da budemo zadovoljavamo epidemiološke uvjete koji su nam propisani i naravno da održimo tradiciju održavanja alkarskih svečanosti. Tako da mislim da ova 305. Sinjska alka će biti na ponos svima nama. Svečanost povodom 305. Sinjske alke započela je ranim jutrom u 6 sati mačkulama sa stare gradske utvrde te glazbom gradske glazbe. U popodnevnim satima 3 trubača i isto toliko bubnjara s kamička je pozvalo alkare i njihove momke na okupljanje kod Alaj Čauša, pa je u alkarskim dvorima cijelu povorku primio vojvoda. Sve su to pomno pratili Sinjani kojima je alka više od tradicije. Na tribine većina njih nije mogla pa su se snalazili na razne načine. 60 godina obavezno svaki put. Super. Najdraži događaj u povijesti Sinja i posebno nešto zaviditi. Baš zgodno ludilo je zaviditi sve. Bez alke svaki put je iznova dobra i uzbudljiva i draga. Jel imate alkara u obitelji? Nema. Ali svi smo alkare, jer smo svi trčali malu alku. Od rođenja trčeš alku. Ali imamo konjanika dosta u mojoj obitelji. Se još uvijek drži ona tradicija prava, alke sinjske, zovu se gosti, kuhaju se arambaši. Absolutno, arambašiće smo i danas i bili gosti. I to je dio alke koji nam je drag kao dio života. Slavodobitnik 305. Sinjske alke je Ivo Zorica, kojemu je ovo prva pobjeda u natjecanju alke u karijeri. Ivo Zorica alku trči već 20 godina i do sada je osvojio 4 bare i 3 čoje. Viteško alkarsko društvo je slavodobitnika nagradilo slavodobitničkim plamencem Hrvatske trobojnice, zlatnom plaketom alke, ali i novčanim iznosom od 40.000 kuna. Pokrovitelj alke, predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović, zlatnim prstenom s hrvatskim grbom te sabljom. Zlatnu plaketu alke dobio je alkarski momak, dok je od predsjednika Milanovića dobio srebrni prsten s hrvatskim grbom te jataganom. S obzirom na brojke, jasno je kako Podstrana buja i raste. Svake godine upiše se više od 100 prvašića u postojeću osnovnu školu, pa je nova postala nasušna potreba. A ona će se sa sportskom dvoranom graditi odmah iz zgrade općine i to već u idućih godinu i pol dana, jer je krajem prošle godine izdana lokacijska dozvola. Međutim, potrebno je ostvariti još neke pretpostavke. Vi da bi došli u situaciju da možete graditi školu, znači osniva škole Županija Splitsko-Dalmatinska, znači mi smo već u dogovor sa županijom pokrenuli sve kao što znate, dobili smo već lokacijsku dozvolu za izgradnju nove škole sa školskom dvoranom i sad je procedura sljedeća. Znači, zakon vam je sve propisao kako ide, znači mi tražimo mišljenje da Vlada Republike Hrvatske da suglasnost da se gradi škola, osnovna škola u Podstrani, baš ovdje gdje se nalazimo, tu malo gore poviše općine, a na osnovu toga zaključka, znači dio zemljišta je u vlasništvu Republike Hrvatske. Sad ću parcijalski laboratom znati za koji dan točno koliko, ali među 4.000 i 5.000 kvadrata, obuhvatim 9.000 kvadrata i tada vam Vlada Republike Hrvatske svojom odlukom bez naknade svoje zemljište daje za javni sadržaj.
ostatak zemljišta koje je vlasništvo privatna osoba, općina će isplatiti, taj dio neupitan. Ali 4.500 kvadrata, mislim oko 4.500 kvadrata, ali nemam točno dok ne dobijem parcelarski elaborat, onda ćemo mi to sve dobiti odlukom Vlade Republike Hrvatske. Sve sam ja već to iskomunicirao u Zagrebu, samo moram poštivati zakonom propisanu proceduru. Postojeća osnovna škola u Podstrani radi u dvije smjene, što je dobro jer je do prije 5 do 6 godina, kada su je nadogradili, radila čak u 3 smjene. Uz projekt škole i školske dvorane pokrenuta je procedura za prometnicu s Hrvatskim cestama, i to unuz 4 traka i nogostupom koja će ići od magistrale do nove škole. Kroz godinu i pol dana imati pravomoćnu građevinsku dozvolu sa izvedbenim projektom za izgradnju škole. A onda koliko čujem, i to je opet veliki uspjeh Vlade, dio škola će se financirati iz fondova Europske unije, a mi ćemo govoriti o projekti i imat ćemo jednu čistu situaciju da možemo reći, evo gospodo, provedite postupak javne nabave i da brite izvođača, županija će biti nositelj svega toga, ali ono što je nama neophodno, to je škola i školska dvorana, to će se raditi. Podstrana je zbog svog položaja uz more i blizine Splita atraktivna mladim obiteljima i nemali je broj onih koji su se odlučili doseliti iz okolnih mjesta, ali i Splita. Kako bi im osigurali i kvalitetni društveni sadržaj, u planu je uređenje takozvanog vinkovačkog odmarališta, koji je općina dobila u vlasništvo države i koje u roku od 5 godina treba privesti svojoj svrsi. Prvo izašli smo na teren i dio toga prostora, znači to imate jedan stari betonski objekt u očajnom stanju, imate stare montažne kućice. Te dvije kućice smo već, što su dolje bili uz obalni pojas, makli i napravili smo zamještene po strani jednog od balota, tako da to jednostavno morate ljudima omogućiti neke društvene sadržaje. E sad, da bi mi imali ikakav obuhvat u prostoru, znači sad su u tijeku izmjene dopune prostornog plana općine Podstrana, čak ste vidjeli na sjednici općinskog vijeća i napravljena dopuna, odluka izmjena dopuna prostornog plana gdje redefiniramo dio prometne infrastrukture za ove prostore koji nisu obuhvaćeni bili upujima. Znači to je jedan proces koji će biti doveden do kraja godine i sad kroz izmjene dopune prostornog plana redefinirat ćemo, znači, pristupe moru, znači mještani moraju imati pristupe. Znači ja sam rekao napravite široke škale 4-5 metara, jednostavno sama parcela ona je krasna, ali ona je kaskada, ona je, ajmo reći, uska i duga dolje do mora, i morfologija neki, ja mislim, 10-15 metara. I mi ćemo tu složiti jedan objekt za društveni sadržaj. Kada se riješi prostorno-planska dokumentacija, krenut će se s rušenjem postojećeg objekta koji je u derutnom stanju, a nakon toga kreće se s gradnjom novog. Hoće li to biti društveni sadržaj? Hoće. Ja sam rekao, razmislite, hoće tu biti ambulanta, hoće biti tu, znači, za kulturu, mi imamo druge kulture, mi nemamo gdje njih staviti. Hoće li to biti na jednoj etaži u druge kulturi, turistički informativni centar, a doli, hoće li biti stomatolog, treba stomatolog, hoće biti pedijatar, znači dio tih zdravstvenih usluga. Ne možemo pričati samo da Podstrana bude spavonica, Podstrana mora imati društveni sadržaj. Onda mene moji kolege i moji suradnici kažu, to je skupa parcela. Pa šta ako je skupa parcela? Jel trebamo zubara? Trebamo. Jel trebamo imati pedijatra? Trebamo. Ajmo, jel treba biti apoteka? Pa ajmo mi stvoriti preduvjete da to mi imamo. Znači na tih nekoliko parcela koji su sad u vlasništvu općine, stavit ćemo društvene sadržaje. I kao što je Podstrana, kao što znate, duga, uska. Znači nije dovoljno imati nešto na Stožancu ili Svetu Martinu Mutografu. Jednostavno mi tako funkcioniramo i morat ćemo na svim tim prostorima postaviti takve objekte. Izmjene i dopune prostornog plana i javni uvid trebali bi biti završeni do kraja rujna, te bi se tako do kraja godine ostvarile sve prostorno-planske pretpostavke za nastavak ovog projekta. U zoogeografskom smislu područje rijeke Krka pripada mediteranskom području. Fauna sisavaca Nacionalnog parka Krka broji 45 vrsta, a čine i tipični sredozemni predstavnici s elementima srednjeeuropske faune i maloazijsko-balkanskim elementima. Najveći broj vrsta živi u kultiviranim vrtovima, obrađenim poljima i košenim livadama oko urbanih naselja, pa tamo možemo pronaći kućnog i šumskog miša, kućnog štakora i štakora selca, patuljastu i poljsku rovku, velikog sivog puha i bjeloprsnog ježa. Nešto dalje od naselja na minijim staništima obitavaju zvijeri kune, bjelice, jazavca i lisice, a često se zateknu poljski zeci i divlja svinja. U Garigu, Maki i na rubovima šuma uz gotovo sve navedene životinje žive i dvobojna rovka, čagalj i lisica, dok na pukotinama stijena, kamenjarima i siparima možemo pronaći krškog miša, planinsku voluharicu i jedinog endemičnog sisavca na hrvatskoj obali, krškog puha. U šumskim zajednicama pronalazimo divlju mačku, čagalj, lisicu, poljskog zeca i divlju svinju, a u sjevernom dijelu parka srnu i vuka, koji se za hladnih zimskih dana spuštaju s planinskih masiva u zaleđe.
U šumama Alepskog i Crnog Bora oko Skradina i na Skradinskom Buku čest je i tvor. Rijeke Krke i Čikola jedne su od posljednjih mediteranskih staništa vidre. Iznimna vrijednost faune sisavaca je 17 vrsta šišmiša, a jedna od osobitosti Nacionalnog parka Krka je dugonogi šišmiš koji zbog načina prehrane je vezan uz rijeku. U Nacionalnom parku Krka obitava u kanjonu Čikole i na Skradinskom Buku, a u špilji Miljacka 2 uz još 5 vrsta živi oko 7000 jedinki, što je najveća poznata kolonija u Europi. U Crvenu knjigu sisavaca Hrvatske uvršteno je 16 vrsta sisavaca, od kojih većina obitava na području parka, ugroženi su promjenom staništa, nekontroliranim lovom i krivolovom, te stradavanjem na prometnicama. Zato je temeljni cilj javne ustanove Nacionalni park Krka zaštita vrsta, očuvanje staništa i minimaliziranje ljudskog utjecaja. Desetominutni film u režiji Josipa Didovića, predsjednika općinskog vijeća općine Klis, u kratkim crtama prezentirao je projekte i aktivnosti općine u protekloj godini. Načelnik općine Jakov Vetman naglasio je važnost promjena i napretka općine. Međutim, glavno pitanje za sve nas je hoće li oni koji dolaze nakon nas, hoće li nove generacije biti zadovoljni ovim što mi radimo? Hoće li one nas prozivati za neki grijeh propusta? Jer u situaciji kad imamo takvu veliku mogućnost korištenja europskih fondova, u situaciji kad smo nametnuli određene stavove kvalitetno unutar cijele naše općine, mislim da je ovo prilika generacije. Tim više što uskoro krećemo u izradu nove strategije, želim da se uključi što više ljudi s područja općine Klis, da vidimo koje ćemo to projekte u idućih 7 godina aplicirati prema fondovima Europske unije i da to onda zajedno i napravimo i ostvarimo. Tonči Glavina, državni tajnik Ministarstva turizma, općinu Klis naziva sinonimom za razvoj i napredak, te ističe transformaciju ovoga područja iz općine koja se smatrala ruralnom cjelinom u mjesto velike važnosti za Splitsko-dalmatinsku županiju. Posebno se zahvaljuje stanovnicima općine i poziva ih na daljnji rad u cilju još većega unapređenja. Zahvaljujući svima vama, zato se to sve skupa događa. I ta transformacija o kojoj govorimo i koja se događa sada definitivno se događa zbog transformacije svih nas. Zato što smo svi prepoznali da na jedan određeni način moramo napraviti korak naprijed. Ono što smo radili do sada nije bilo dovoljno, ono što trebamo raditi dalje je jedan dodatni korak naprijed. I dok god mi svi zajedno činimo taj korak naprijed, nastavit ćemo se razvijati, nastavit ćemo napredovati i siguran sam da ćemo ovu našu prekrasnu koljevku hrvatstva, oltar domovine, dakle sami Klis, samu općinu Klis, ali naravno dakle cijelu našu Dalmaciju, da će biti jedna od najugodnijih mjesta za život, prvenstveno nama, jer za to se i moramo boriti najviše, naravno, ali naravno onda svima drugima i naravno da svima onima koji nam dolaze iz cijelog svijeta, da s njima možemo dijeliti taj naš način života. Blaženko Boban, župan Splitsko-dalmatinske županije, dirnut filmom Josipa Didovića, kazao je kako će projekte predstaviti Vladi Republike Hrvatske u nadi da će se povesti za primjer općine Klisa koji pokazuje zajedništvo, ustrajnost i borbu. S ponosom najavljuje punu podršku Splitsko-dalmatinske županije u daljem radu općine. To je ovaj projekt Roditelj odgajatelj i ovaj projekt koji dajete mladim obiteljima čestice zemlje za izgradnju obiteljske kuće. To je budućnost. Uzalud nama svi ti projekti, ceste, kanalizacije, što god, ako za 10, 15, 20 ili 50 godina neće biti nikoga na tim prostorima, ako neće biti mladih, ne samo živjeti, nego i opsluživati te prostore. Zato je to nulti projekt svima nama. Načelnik Vedma ističe važnost Svetoga Roka. Sveti Roko je bio zaštitnik, odnosno je zaštitnik od kuge i kolere, bio je zaražen kugom. Nadam se da će nas zaštititi i od ove pandemije koja nas je zadesila i da ćemo se svi vratiti nekom normalnom životu koliko to bude moguće. Ali Sveti Roko je naziv, ili Sveti Rok, jednog tunela u Hrvatskoj koji spaja sjever i jug, dakle sjevernu i južnu Hrvatsku. I neka nam on bude nekakva nit vodilja da se nimi ne dijelimo. Boban ističe kako se u ovom mandatnom razdoblju očekuju počeci radova na tunelu Kozjak, ali i najavljuje za Klis važan projekt za iduće razdoblje. A zato je nama sveti cilj u Splitsko-dalmatinskoj županiji da u idućem mandatnom razdoblju
pripremamo adekvatniji prolaz, a neću ulaziti u struku, spoja Klisa, Solina, Splita sa Dalmatinskom zagorom preko Kočnjeg brda. Na kraju sjednice dodijeljene su nagrade zaslužnih pojedinaca, udruga i tvrtki koji su na svoj način pridonijeli razvoju i unapređenju života na Klisu. Nagradu su dobili Marko Kovač zbog njegovog doprinosa u području fizike, DVD Klis za predanost i pomoć kroz pandemiju, te lokalna tvrtka koja se istaknula kao trajan i vrijedan partner u ulaganju i unapređenju poslovanja. Na sam blagdan Svetoga Roka u nedjelju 16. kolovoza na Klisu će se održati misno slavlje i procesija, ali i prigodan zabavni program. Novim igralištem u naselju Drašnica najzadovoljniji su bili upravo oni kojima je i namijenjeno. Djeca koja su jedva dočekala da se otvore vrata novog parka. Da, jedno od 15, jedan projekt koji smo pokrenuli zajedno sa lokalnim zajednicama na području Splitsko-dalmatinske županije. Jedan od projekata koji smo također pokrenuli na susretima s načelnicima i gradonačelnicima naše županije. Ja ga tako od milja zovem malena mjesta srca moga, jer smo tražili, evo kao što jesmo danas u Drašnicama, jedno od najjužnijih naših mjesta, pokrenuli ovu aktivnost postavljanja zabavnih parkova, otvorenih zabavnih parkova na području Splitsko-dalmatinske županije. Moram zahvaliti prije svega Crvenom križu Splitsko-dalmatinske županije na čelu sa Željkom Grubišićem i njegovim suradnicima, ali i svim lokalnim zajednicama koje su se uključile. 11 ih je gotovo, imamo još 4 postaviti, Lokvičići, Proložac, Starigrad i mislim da je Hrvace, a već su postavljeni Dugopolje, Klis, Vrgorac, Hvar, čak i Split, ali mjesto Kamen. Za ovaj projekt ukupno će se izdvojiti 410 tisuća kuna, a uz Crveni križ u ovu aktivnost bile su uključene i same lokalne zajednice i to sa simboličnim iznosom od 5 tisuća kuna. Samo da se zna sinergija oko ovog projekta i naravno sudjelovali su kao što su i ovdje volonteri maloga mjesta sudjelovali u uređenju ove površine na koje su postavljene ove sprave. Nastavit ćemo i dalje projekat, pozivam sve druge lokalne zajednice, poglavito one koja isturana mala mjesta imaju unutar svojih lokalnih zajednica, kao što je ovo mjesto, da se odazovu i da djeca, koliko ih kod ima u tim mjestima, imaju nekako mjesto gdje se mogu odmaknuti od ovih informatičkih pomagala, kompjutera, laptopa, mobitela i svega ostaloga i družiti se barem u slobodno vrijeme na ovakvim mjestima. S druge strane, nam je želja da nastavimo i dalje i evo ja sam ovdje rekao u Drašnicama da ćemo već za iduću godinu skupa sa Crvenim križom planirati i street workoute na također na otvorenim prostorima, upravo u ovakvim manjim mjestima, kako rekoh na samom početku, malena mjesta srca moga. Županijski Crveni križ sa sličnim je projektom započeo već davno i to s namjerom da sva djeca u županiji dobiju svoj prostor za zabavu. Još nakon samog završetka Domovinskog rata Hrvatski Crveni križ pokrenuo je projekt sigurnih dječjih igrališta u područjima pokrivenim minama. Sad smo u fazi da to područje više nije opasno i želi se djecu odvojiti od ceste. Znači u jednom kontroliranim prostoru da djeca nađu svoje mjesto i vrijeme za igru. Tako su u razgovoru sa županom i dobrom voljom županije pokrenuti ovaj projekt koji će nam omogućiti da ja se nadam svim lokalnim zajednicama formiramo dječja igrališta, a također igrališta vježbaone na otvorenome za starije osobe kako bi s aktivnim životom u prirodi odvojili od stana, soba, zatvorenosti, osobne zatvorenosti i druženja sa svojim sugrađanima i svojim prijateljima. Za mala mjesta i naselja poput Drašnice ovaj projekt znači puno. Znači puno u jednom smislu. Najprije što je suradnja između županije i općine Podgora i malih mjesta na inicijativu župana krenula u jednome dobrome smjeru. Svake godine imamo sastanak župana sa načelnicima i gradonačelnicima Splitsko-dalmatinske županije i svake godine neki novi projekat. Evo ovo je nama drugi projekat, prvi projekat koji smo bili, to je bilo vatrogasno vozilo, 1.800.000 kuna. Ovaj projekat je cirka 80.000 kuna.
Znači puno, znači za našu djecu koja su ovdje nisu imale dječje igralište, a inače što sam vam htio naglasiti, znači dobru suradnju županije sa općinama i sa općinom Podgora. Od ukupno planiranih 15 dječjih igrališta na području Splitsko-dalmatinske županije, do sada je lokalnim zajednicama isporučeno njih 11, i to u Marini, Vrliki, Drašnici, Nerežišćima, Sutivanu, na Kamenu u Splitu, Dugopolju, Zmijavcima, Klisu, Vrgorcu i Hvaru. Županija Splitsko-dalmatinska za igralište u Drašnicama izdvojila je 27.000 kuna za nabavu igračke. Ostala sredstva za pripremu terena osigurali su mještani i općina. Grad Solin svake godine bilježi porast stanovnika, a po broju djece najmlađi u Hrvatskoj. Taj trend pokazao se i u ovoj godini. Ističem da za ovako pozitivne trendove u gradu Solinu, naravno da nismo zaslužni samo mi u gradu Solinu, naravno da postoje objektivne okolnosti, blizina jednog velikog grada kao što je grad Split, mlade obitelji koje vjerojatno traže i malo jeftinije stambene kvadrate, međutim oni mogu birati i neke druge sredine, ali većina njih ipak izabire grad Solin. U svakom slučaju je dobra, rekao bih, i kvalitetna demografska politika grada Solina, kao i ulaganje u mlade. Jer kao što sam rekao, svake godine stipendiramo više od 150 uspješnih đaka i studenata. Ulaganje u poduzetništvo je ono što te mlade ljude privlači. A osnovna stvar da bi neko ostao u gradu Solin, da bi ostao u Hrvatskoj, ne bi išao van, je prije svega, to svi znamo, da ima i riješeno stambeno pitanje, ali da ima kvalitetan posao. Ako je taj posao još proizvod, da sam vodi neko osnovnu tvrtku ili obrt i da ga sam vodi, onda je to bogatstvo, kažem, i za te ljude, ali za grad Solin, za grad, ali za cijelu Hrvatsku. Osim blizine Splita, razlog za dolazak mladih obitelji u ovaj grad su jeftiniji kvadrati stanova. Drugi razlog je što su ljudi prepoznali Solin kao grad ugodan za življenje i kao mjesto na koje mogu ostvariti sve svoje potrebe, dok je treći i najveći razlog pronatalitetna politika. Naravno, dio te politike je osiguravanje mjesta za život, pa se i Solin odlučio na gradnju stanova POS-a. Za početak će se graditi zgrada sa 16 stanova, a s obzirom na veliki interes, nastavit će se potraga za novim lokacijama. Očekivao sam da će biti još i veći u tom prvom valu, za sada što je bilo tih je nekih 16 stanova, još uvijek one nisu u fazi realizacije. Dva puta se je APN poništavao natječaj jer je procijenjena vrijednost nešto manja bila nego što su pristigle ponude, tako da vjerujem, evo, da će u konačnici, jer su sad povisili te neke limite koje oni mogu sufinancirati, ipak se izrealizirati tih 16 stanova i naravno tražiti dalje lokacije, jer je potreba mladih ljudi, posebno mladih obitelji za stambenim zbrinjavanjem, itekako prisutna još uvijek. Pronatalitetnu politiku dodatno pospješuju bespovratna sredstva za mlade poduzetnike koje grad Solin dijeli svake godine. Mjere nisu uvijek iste jer gradska uprava osluškuje potrebe poduzetnika i prilagođava se njima. Tako su se ove godine po prvi put odlučili na pomoć poduzetnicima koji se bave tradicijskim zanimanjima koja polako, ali sigurno odumiru. Došli smo na ideju toga zato što se jedan dio naših sugrađanja javljaju koji imaju određene radnje tipa izradu suvenira, postolarske radnje i tako, koje polako bez potpora i grada i županije države ne mogu opstajati jer je tih zanimanja i potreba za njihovim uslugama sve manje. Mislim da na području grada Solina pa i Splita mislim da ima dvoje, troje postolara. Uglavnom, tako da je posebno zadovoljstvo da smo imali pet takvih, imali smo više prijava, ali je pet takvih zahtjeva odobreno. I pazite, kad neko od njih dobije 20 ili 25 tisuća kuna, to njima puno znači jer će moći kupiti neki stroj koji im je neophodan za tu njihovu djelatnost. I druga mjera isto tako koja me veseli je to da potičemo tu suradnju gospodarstvenika, odnosno poduzetnika na području grada kroz mjeru, znači, poticanja suradnje između gospodarskih subjekata. Primjerice, ako jedan gospodarski subjekt je vezan djelatnošću ili koristi uslugu drugog gospodarskog subjekta na području grada Solina, knjigovodstveni servis ili bilo šta drugo, i taj poduzetnik ima potporu i za taj dio. U gradu Solinu živi čak 50 obitelji s pet ili više djece, a kroz gradski proračun provode niz mjera kojima stimuliraju djecu i mlade obitelji, među kojima je i poklon novorođenom djetetu, stipendiranje darovite djece i učenika iz socijalno ugroženih obitelji.
Solin je tako jedan od rijetkih gradova u zemlji koji ne ograničava broj stipendija, nego ih dodjeljuje svim učenicima i studentima koji zadovolje određene uvjete, financiraju i osobne asistente u vrtićima i školama, subvencioniraju pokazne karte učenicima i studentima i svake godine nastoje osluškivati potrebe sugrađana. Sve ovo pokazalo se kao dobar recept za uspjeh demografske politike grada. Kažu da se uspjesi kako grada, tako i općine računaju od godišnjice do godišnjice. Općina Klis zato i za sebe ima širok opus projekata iz svih sektora djelatnosti. Neki od planova koji su već u tijeku su uređenje Doma kulture Jozo Buliga, otvaranje suvenirnice, a ove godine potpisan je ugovor za projekt poboljšanja vodovodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Split-Solin u vrijednosti oko 35 milijuna kuna. U planu je još mnogo projekata pomoću kojih će ne samo privući ljude, već i unaprijediti životni standard same općine. Dobro, od prošlog Svetog Roka do današnjega možemo godinu podijeliti u dva dijela. Ovo prije pandemije i poslije, naravno prije smo odradili vrhunski proračun u prošloj godini 38 milijuna kuna, 2017. bio 20 milijuna kuna, tako da smo ga skoro udvostručili. A ove važne projekte za naše stanovnike, od kanalizacije do dobivenih EU projekata za tvrđavu Klisa, igralište u Prugovu, to su sve projekti koji čine našu lokalnu zajednicu boljom i život na ovim područjima boljim. Tako da mislim da smo uspjeli sve ono što smo planirali. Vjerujem da nas čekaju i dalje dobre godine. Ovogodišnji brojevi ne mogu se mjeriti sa lanjskim, a najveći pad bilježi zasigurno Kliška tvrđava, koja je prošle godine zabilježila čak 100.000 posjetitelja. Očekivano je da će turistička sezona s obzirom na pandemiju patiti, ali nije sve izgubljeno. Jakov Vetma kaže da u ovo tmurno vrijeme treba ostati pozitivan jer brojevi rastu iz dana u dan. Posebno se ponosi spomenutom tvrđavom koja je ovo ljeto ostvarila povećanje prihoda i ponovno dokazala da je najveća i najljepša turistička atrakcija Klisa. U planu je otvorenje ljetne pozornice iduće godine, čime će najljepši pogled u županiji biti još ljepši. Pa mi smo trenutno na tvrđavi na nekakvih 43% u odnosu na prošlu godinu, što je dobro s obzirom da nema agencijskih gostiju, da su to mahom individualni gosti. Što se tiče noćenja, dolazaka, oni su na nekakvih 30%. Možemo time biti zadovoljni jer očekivali smo i puno manje. Hotel je općini prijeko potreban jer svake sezone broje sve veći broj turista. Lokacija budućeg hotela je na grebenu, a u planu je da ima 93 sobe i 6 apartmana. Idejno rješenje hotela zamišljeno je tako da se uklopi u okoliš, a da svojim tlocrtom bude nalik tlocrtu Kliške tvrđave. On ide svojim tijekom i usprkos ovoj cijeloj situaciji, to će se dogoditi, ali o tome ćemo sljedeće godine kada se dobije građevinska dozvola i kada to bude zaista konačno. Udžbenici za kliške osnovnoškolce ove godine financirani su iz državnog proračuna, no kao i prošle godine općina je odlučila financirati ostale nastavne materijale. U proračunu su već osigurana sredstva jer time, kaže Vetma, žele pomoći roditeljima učenika na početku nove školske godine. To je samo jedna od mjera pomoću kojih planira vratiti porezna davanja stanovnicima. Važno je napomenuti da općina već godinama financira stipendije svojim studentima neovisno o njihovom prosjeku. Je, naravno mi to godinama već financiramo i stipendije, dakle za sve studente bez obzira na njihov prosjek, a što se tiče udžbenika, sami smo ih bili financirali, to je sad preuzela Vlada Republike Hrvatske, mi smo preuzeli na sebe obvezu financiranja radnih bilježnica i tako da naši osnovnoškolci imaju sve. Načelnik Vetma Klišanima obećava nove projekte, nove ulaganja, nove partnere i bolju sezonu do godine. Za očekivati je da će obogaćivanje sadržaja kroz novo ulaganja te brojna planirana kulturna događanja kao i projekti u idućoj godini privući još veći broj posjetitelja, a samim time omogućiti daljnji razvoj ovoga kraja. Mi idemo sad s novom strategijom razvoja, nju moramo napraviti za sljedeće financijsko razdoblje Europske unije. Imamo dobru ekipu, kvalitetan kadar, mislim da možemo odraditi još puno projekata za naše stanovnike. Treba će dosta i vizije i hrabrosti i znanja i mislim da ćemo u sljedećim godinama biti još puno uspješniji na korist ne samo sadašnjih stanovnika nego i na korist i budućih generacija koje će se ovdje roditi i koje će ovdje živjeti. Iako je potrebno još puno rada, općina Klis, nekoć ruralno područje sklono iseljavanju stanovništva u mjesta bliže Splitu, danas je skriveno blago Splitsko-dalmatinske županije.